Možete li kratko prokomentarsati obilježavanje Dana bijelih traka? Pa, Dan bijelih traka, jedan od, nažalost, najvažnijih datuma u našoj novijoj historiji, dan gdje se sjećamo jednog stravičnog čina, prvi put nakon strašnih nacističkih metoda prema jevrejskom narodu u Europi se desilo da su Bošnjaci i bosanski Hrvati sa područja općine Prijedor na taj način vezivanjem bijelih traka i vješanjem bijelih zastora bili obilježeni za istrebljenje, bili obilježeni za genocid koji će uslijediti. I drago mi je da je danas evo, u Sarajevu na više lokacija i vjerujem da će na području cijele Bosne i Hercegovine biti obilježen ovaj dan genocida. Kao i širom svijeta, ja to znam da naši ljudi od Amerike do Australije to ovako veličanstveno obilježavaju. I svaka čast Nihadu Ličkoviću i pokretu Anti-Dayton što su na jedan originalan način izveli jedan performans koji će zasigurno biti upamćen i moja apsolutna podrška za sve buduće aktivnosti. Šta kazati, Prijedor je uistinu mjesto gdje se desio genocid, a da nemamo pravnu kvalifikaciju tog najvećeg vida zločina, ubiti 102 djece, ubiti više od 3000 nedužnih ljudi i to da budu ubijeni od strane svojih školskih drugova, svojih prijatelja, poznanika, radnih kolega, također jedan onako poseban historijski segment i kako vrijeme bude odmicalo, mislim da će priča o genocidu u Prijedoru tek u pravom smislu biti dešifrovana. Hvala vam puno. Hvala vam.